Statistički podaci ukazuju da svake 3 minute na cestama širom svijeta smrtno strada jedno dijete, dok na cestama širom Europe godišnje smrtno strada više od 800 djece uzrasta do 15 godina, dok oko 100.000 bude teško povrijeđeno. Samo u 2016. u Bosni i Hercegovini je smrtno stradalo 12 djece, dok ih je 200 pretrpjelo tjelesne povrede. Značajan broj dječjih života mogao bi biti spašen kada bi koristili sigurnosne autosjedalice. Bihang provodi saobraćajno preventivnu kampanju koja se odnosi na korištenje dječjih autosjedalica pod nazivom Sigurno vezani u vozilu, koja je jučer provedena i u Tuzli. Glavni cilj kampanje je da budemo što sigurniji u saobraćaju i da koristimo jedan od najvažnijih pasivnih elemenata sigurnosti u vozilu, a to je sigurnosni pojas, odnosno kod djece to je autosjedalica. Prema istraživanjima Bihamka, u uslovima gradske vožnje samo 27,7% djece je bilo ispravno vezano u dječjem sjedištu tokom vožnje. Približan je i procenat pravilne upotrebe autosjedalica u uslovima van gradske vožnje 29,8%, što znači da 5 od 7 djece nije bilo vezano u autosjedalici tokom vožnje. Dijete od rođenja do 5 godina mora biti smješteno u autosjedalici, adekvatno je autosjedalici, adekvatno njegovom uzrastu i pravilno vezano u toj sjedalici, a nakon 5. godine pa sve do 12. godine dijete mora sjediti nazad vezano pojasem, odnosno ona djeca koja su niža uzrastom moraju biti i na odgovarajućem podmetaču koji bi podigao na odgovarajuću visinu da mogu koristiti pojas iz vozila. Kampanja provedena u Tuzli je zaustavljanjem vozila sa djecom, u njima dijeljenjem preporuka i promotivnog materijala roditeljima vozačima. Mi živimo u inostranstvu. Tamo je to obavezno, velike su kazne i kako mi to radimo tamo i radimo i ovdje. Jer naravno ako se dijete ne veže i u slučaju bude neki udes, naravno da može da pogine, da ispadne kroz staklo, da se svašta desi, jer to je obavezno, mi to moramo. I naravno moja se djeca uvijek svezana. I ovdje kad dođemo u Bosnu, tako isto. Znači nema nikakve razlike tamo i ovdje, za nas isto. Bihamki vama upućuje pitanje da li ste roditelj sa 5 zvjezdica kad ste u autu. Kampanja Sigurno vezani u vozilu provodi se u okviru UN-dekade, akcije za cestovnu sigurnost. Usmjerena je, podsjećamo, na podizanje svijesti roditelja o značaju korištenja sigurnosnih autosjedalica za vrijeme vožnje.